svjetlu Božje riječi pripremio fra Josip Repeša. Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme kad su neki iz naroda čuli Isusove riječi govorahu: ovo je uistinu prorok. Drugi govorahu: ovo je Krist. A bilo ih je i koji su pitali: pa zar Krist dolazi iz Galileje? Ne kaže li pismo da Krist dolazi iz potomstva Davidova, i to iz Betlehema, mjesta gdje bijaše David? Tako je u narodu nastala podvojenost zbog njega. Neki ga čak htjedoše uhvatiti, ali nitko ne stavi na nj ruke. Dođoše dakle stražari glavarima svećeničkim i farizejima, a ovi im rekoše: zašto ga ne dovedoste? Stražari odgovore: nikada nitko nije ovako govorio. Na to će im farizeji: zar ste se i vi dali zavesti? Je li itko od glavara ili od farizeja povjerovao u njega? Ali ta svjetina koja ne pozna zakona, to je prokleto. Kaže im Nikodem, onaj koji ono prije dođe k Isusu, a bijaše jedan od njih: zar naš zakon sudi čovjeku ako ga prije ne sasluša i ne dozna što čini? Odgovoriše mu: da nisi i ti iz Galileje? Istraži pa ćeš vidjeti da iz Galileje ne ustaje prorok. I otiđoše svaki svojoj kući. Dragi brata i sestro, mir tebi. Gospodin nam se ne nameće, on tiho ulazi u naš život, suočavajući se sa svim ogradama i poteškoćama naših pitanja i tumačenja. Današnji evanđelski odlomak nas poziva na razmatanje riječi koja se utjelovila u Isusu Kristu. Čovjeku onog vremena, ali i danas, s poteškoćom pristupa Isus. Osjeća se napetost. Tko je Isus za mene? Ne samo što je Isus predstavljao svojim suvremenicima, nego što predstavlja meni? Jesu li razlozi zbog koji su Isusa u svoje vrijeme odbacivali slični mojim, s kojima nekad odustajem i ostajem u distanci od Boga? Ima li u mojem odnosu prema Isusu kakve podvojenosti koja mi priječi prihvatiti njegov identitet, stvarnost? Ako su Isusa zbog svojih razloga htjeli uhvatiti i privesti, ulazi im li u napast jednako danas učiniti? Jer ni kod nas Isus ne ispunja sva očekivanja nade. U razgovoru između stražara, glavara svećeničkih farizeja, primjećujemo slojevitost odjeka Isusova djelovanja. Jedni su pod utiskom, otvaraju se, drugi nažalost ostaju zatvoreni. Silno su navezani na svoju viziju Boga i svijeta. Zbog toga su agresivni, zahtjevni. U takvom metežu međusobno suprotstavljenih stavova nalazimo se i mi danas. Hoćemo li u razgovoru čuti one koji zbog aktualne situacije uz Boga ostaju i one koji se udaljavaju? U kojem se od tih stavova pronalazim? Što mogu reći o svojoj otvorenosti slušanju Božje riječi? Postoji li nešto što me zatvara za nju? Zamolimo Isusa da nam pomogne preispitati svoje srce. Svijet danas treba osobe u liku Nikodema koji će otvoreno propitkivati i tražiti Isusa. On neuspješno opominje svoju subraću, upozora na nepravdu misli i djela. Ko su moji Nikodemi? Znam li ih slušati? Bog nas preko ljudskih opomena želi sačuvati od životnih pogrešaka. Dragi brate i sestro, u ovim posebnim okolnostima razmatranje Božje riječi može nas približiti otvorenosti Isusu. U svoje svakodnevne obaveze ponesimo i molitvu srca. Isuse, otvori me i približi k sebi.